Učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz etike. Moje ime je Nikolina Mišić i danas ću biti vaša nastavnica etike. Tema kojom ćemo se danas baviti je vladavina prava i civilno društvo. No prije nego što počnemo, prvo ćemo proći upute za rad. Za danas pripremite bilježnicu i olovku. Treba će vam pristup internetu, mobitel, tablet ili računalo, te aplikacije za čitanje QR kodova. Kada rješavate zadatke, uvijek možete zaustaviti video, a zadatke koje ste riješili pošaljite svojem nastavniku na način na koji ste to dogovorili. Pogledajte video zapis kojemu možete pristupiti putem poveznice koju vidite na ekranu. Nakon toga odgovorite na pitanje zašto se u Sjedinjenim Američkim Državama prava s kojima se upozna uhićenik nazivaju Mirandina prava. Nakon toga istražite u Zakonu o kaznenom postupku Republike Hrvatske članak 7 stavak 2. Te pogledajte s kojim se pravima mora upoznati uhićenik u Republici Hrvatskoj. Smatrate li prirodnim da svatko u državi zna svoja prava? Molim vas da svoj odgovor obrazložite. Vjerujem kako smatrate da je normalno da svako ljudsko biće ima i poznaje svoja prava, no je li to slučaj svugdje u svijetu? Sada pročitajte tekst kojemu možete pristupiti putem poveznice prikazane na ekranu. Nakon što ste pročitali tekst, molim vas da u svoje bilježnice odgovorite na pitanja koja vidite na slajdu. U tekstu koji ste čitali, mogli ste saznati nešto o grubom kršenju ljudskih prava u Sjevernoj Koreji, zemlji koja sebe naziva demokratskom. O demokraciji ste čuli na nekom od prethodnih satova, pa ćemo sada samo ukratko ponoviti temeljna obilježja demokracije, a detaljnije o ljudskim pravima saznaćete na nekom od idućih predavanja. Za početak, pogledajte video zapise putem poveznica koje se nalaze na slajdu. Kao što ste mogli čuti iz videa, demokracija je vladavina naroda, a svoje korijene ima u antičkoj Grčkoj. Suvremena demokracija omogućuje puno i ravnopravno političko sudjelovanje svim punoljetnim državljanima, bez obzira na razlike među njima, kao što su spol, dob, imovinski status, obrazovanje, nacionalna i etnička pripadnost i druge osobine. Suvremena demokracija je liberalna. To znači da odlučuje većina. Ali država kroz ustav i zakone osigurava zaštitu temeljnih ljudskih prava za sve što uključuje zaštitu prava manjina. Ljudskim pravima pak nazivamo ona prava za koje se smatra kako ih imaju svi ljudi, upravo zato što su ljudi. Te tako nije potrebno učiniti ništa kako bismo ih stekli. Ona su prirodna, odnosno pripadaju nam zahvaljujući našoj ljudskoj prirodi. Ljudska prava također su i neotuđiva, što znači da nam ne mogu biti oduzeta jer proizlaze iz činjenice da smo ljudska bića. Neka od tih prava su pravo na život, slobodu, sigurnost, također pravo na mišljenje i izražavanje, slobodu udruživanja i okupljanja. No, poštuju li demokratske države uvijek ta prava? Poslušajte pjesmu koje možete pristupiti putem poveznice koju vidite na ekranu. Kada je izašao video spot grupe Elemental za pjesmu Zašto te imam, nije prikazivan na većini TV postaja, dijelom zbog riječi pjesme, a dijelom zbog samog video spota. Sada promislite i odgovorite na pitanja koja se nalaze na ekranu. Očito je kako je riječ o nepoštivanju osnovnih ljudskih prava. No, ukoliko uzmemo u obzir da je Republika Hrvatska demokratska država, u njoj bi trebao vrijediti politički koncept poznat kao vladavina prava, a koji podrazumijeva funkcionalnu demokraciju i poštivanje ljudskih prava. Taj koncept počiva na neotuđivim ljudskim pravima i jedno je od temeljnih načela Europske unije. Vladavina prava jedan je od političkih kriterija koji moraju zadovoljiti sve zemlje članice Europske unije. No, na čemu se temelji taj koncept vladavine prava? Sada pročitajte tekst
koje možete pristupiti skeniranjem QR koda ili putem poveznice koja se nalazi ispod njega. Kao što ste mogli pročitati, korijeni vladavine prava sežu još u srednjevjekovnu Englesku. Postupno s vremenom evoluiraju da bi danas vladavina prava označavala politički koncept prema kojemu se svi dijelovi društva i predstavnici vlasti trebaju voditi isključivo zakonima. To znači da se svi zakoni moraju objaviti i primjenjivati jednako na sve i učinkovito se moraju provoditi. Demokratski sustavi koji se zalažu za vladavinu prava moraju osigurati slobodno i neometano djelovanje svih organizacija civilnog društva. No što ako smatramo kako određen zakon nije dobar? Možemo li mi kao građani učiniti nešto po tom pitanju? Pročitajte tekst kojemu možete pristupiti skeniranjem QR koda ili putem poveznice koja se nalazi na ekranu. Thoreau je bio američki pisac i filozof. 24. srpnja 1846. on provodi jedan dan u zatvoru, jer je odbio platiti porez s kojim bi, kako je tvrdio, podupirao rat Sjedinjenih Američkih Država protiv Meksika. Porez je idući dan platila nepoznata osoba, te se smatra da je to bila njegova teta. I Thoreaua pušta iz zatvora. On tada ljutit odlazi natrag u svoju kolibu i piše svoje najvažnije djelo, Otpor prema civilnoj vladi, koje je kasnije poznato pod imenom Građanski neposluh. U tom dijelu govori da građani imaju moralnu obavezu na neposlušnost prema svojoj vladi onoga trenutka kada vlada čini nepravde. To djelo utjecalo je na mladog indijskog odvjetnika Mahatmu Gandija. Također je utjecalo i na Martina Luthera Kinga pri stvaranju njihovih pokreta otpora. Civilno društvo obilježuje demokratskih država i jedno od tri važna područja društvenog života, uz javni i privatni život. To je područje slobodnog izražavanja interesa pojedinaca, kako ekonomskih, kulturnih, svjetonazorskih i religijskih. Kada se govori o civilnom društvu, onda se tu podrazumijevaju sva ona javna djelovanja koja nisu pod izravnim nadzorom države. To mogu biti dobrovoljne udruge, političke stranke, društveni pokreti i ostale interesne skupine. Građanske inicijative i nevladine udruge kao najčešći oblici civilnog udruživanja imaju cilj utjecati na vlast radi unapređenja kvalitete života, osiguravanje prava i društveno odgovornih ciljeva. Civilno društvo čine građani koji se slobodno i aktivno uključuju u sve sfere društvenog života. To su pojedinci koji se udružuju s drugim pojedincima sličnih ili istih interesa, te tako na najučinkovitiji način rješavaju svoje probleme i probleme u zajednici. Pročitajte tekst koji možete pristupiti putem poveznice, a zatim u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Postupak Rose Parks, primjere građanskog neposluha. Građanski neposluh je protupravan, politički, javan i nenasilan čin koji ima za cilj dovesti do izmjene zakona ili izmjene političkog djelovanja vlasti. Naime, građani koji su uvjereni kako su im neka prava povrijeđena ili smatraju aktualnu vlast nesposobnom, te da je zato treba mijenjati, u civilnom društvu mogu poduzimati različite akcije. Jedna od tih akcija je i građanski neposluh. Građanski neposluh očituje se svjesnim kršenjem zakona koje građani smatraju lošim ili iskazivanjem svojega mišljenja koje se protivi nekom zakonu ili zakonima. To može biti putem peticija, mirnih demonstracija, blokiranja prometnica i sl. U mnogim suvremenim demokratskim državama građanski neposluh koji ne sadrži nasilje prema drugim građanima dopušten je zakonom. Jedan od primjera građanskog neposluha mogli ste pročitati u članku. To je primjer Rose Parks koja je u borbi crnačkog stanovništva za ravnopravnost bijelcima odbila poštovati zakon prema kojemu crnci nisu smjeli pristupiti dijelu autobusa za bijelce. A u slučaju da su sva bijelačka mjesta bila zauzeta, crnci su bili dužni ustupiti im svoja sjedala.
Njezino djelovanje pokrenulo je lavinu događanja. Te je Roza, nakon što je odbila ustupiti mjesto Bijelcu, bila uhićena. A kao reakcija na to građani su pokrenuli masovni bojkot autobusnog prometa u Montgomery u Alabami. Među organizatorima tog bojkota bio je i Martin Luther King. Kasnije Roza kao motive svog djelovanja navodi: voljela bih da me drugi pamte kao osobu koja se brine za slobodu, jednakost i pravdu i napredak za sve ljude. Pročitajte tekst kojemu možete pristupiti putem poveznice prikazane na ekranu. Zatim odgovorite na prva dva pitanja. Kao što ste mogli vidjeti, članak govori o štrajku prosvjetnih radnika koji su se tim putem borili za svoja materijalna prava. Jednim od pitanja pitava se može li se štrajk ograničiti u nekim situacijama. Sada pogledajte tekst iz Hrvatskog ustava, članak 60, kojim se jamči pravo na štrajk. Ali se u određenim situacijama to pravo može ograničiti. Pokušajte istražiti zašto, iako prosvjetni djelatnici spadaju u javne službe, država nije ograničila njihovo pravo. Te naravno, smatrate li kako je štrajk neka vrsta građanskog neposluha? Jedan od vidova otpora je pasivni otpor. On se sastoji u nenasilnom otporu da se provede nešto što država traži. Naprimjer, ignorira se zakon s kojim se ne slaže. Ponaša se kao da ne postoji nikakva odredba. Vjerojatno najpoznatiji primjer pasivnog otpora je i onaj koji je Mahatma Gandhi pružao britanskoj vlasti. Pa tako Gandhi kaže: vjerujem da kada postoji samo izbor između kukavičluka i nasilja, savjetovao bih nasilje. Više bih volio da Indija pribjegne oružju kako bi obranila svoju čast, nego da kukavički postane ili ostane nemoćni svjedok vlastitog obečašćenja. Ipak smatram da je nenasilje beskrajno superiorno nasilju, a praštanje muževnije od kazne. Karl Popper u svojoj knjizi definira otvoreno društvo kao ono društvo u kojem se smjena nesposobne vlasti može učiniti na miran način, bez nasilja. U takvom društvu pojedinac je odgovoran za svoje odluke, za razliku od plemenskog ili kolektivističkog društva, u kojem umjesto pojedinca odlučuju državni sistemi ili birokracija. Temelji otvorenog društva su humanost, ravnopravnost i politička sloboda. U ovakvom tipu društva građanin, pojedinac, ima veliku odgovornost za svoj moralni izbor. Jedno od temeljnih preduvjeta za građansko, ali i Popperovo otvoreno društvo je tolerancija. Kada govorimo o toleranciji, mislim na političku, vjersku, kulturnu i slično. Pročitajte tekst kojemu možete pristupiti putem poveznice prikazane na ekranu, a zatim u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Kao što smo ranije rekli, civilno društvo čine građani koji se uključuju u sve sfere društvenog života. Jedan od primjera takvog udruživanja je i onaj o kojemu ste čitali u tekstu, gdje vam je pokazano kako građani mogu sudjelovati u stvaranju europske politike. Što mislite? Biste li vi mogli biti dio jedne takve promjene? Inicijative se odnose na neformalno udruživanje građana koji žele javno djelovati. Primjer neformalne inicijative zbio se nedavno, 2019. godine, kada su se građani okupili pred kinom Europa prosvjedujući protiv njegova zatvaranja. Pročitajte tekst putem poveznice koju vidite na ekranu, a zatim u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Zaklade su organizacije koje nemaju vlasnika. Sredstva kojima raspolaže zaklada usmjerena su prema ispunjavanju javne svrhe. Tako je zaklada Solidarna, o kojoj ste čitali, usmjerena na zaštitu ljudskih prava i solidarnosti, te je pokrenuta radi jačanja autonomije i solidarnosti građanskog djelovanja, na smanjenju nejednakosti i širenju prostora prava i sloboda u svim sferama hrvatskog društva. Ta se zaklada temelji na sljedećim vrijednostima: poštivanju ljudskih prava i građanskih sloboda, solidarnosti, nenasilju, rodnoj ravnopravnosti, poštivanju različitosti, antifašizmu, socioekonomskoj pravdi,
slobodi izbora te očuvanju prirodnih i kulturnih dobara. Zaklade se mogu razlikovati po tome jesu li javne ili privatne. Mogu se razlikovati s obzirom na namjenu, način funkcioniranja te svojim programima. Putem poveznice koju vidite na ekranu možete pročitati nešto o jednoj udruzi. Nakon toga u svoje bilježnice odgovorite na pitanja. Pod udrugom smatramo svaki oblik slobodnog i dobrovoljnog udruživanja više fizičkih ili pravnih osoba, koje se udružuju zbog zajedničkih vrijednosti, interesa ili ciljeva. Udruge tako nemaju vlastitu imovinu, već se financiraju od aktivnosti članova. Takva jedna organizacija je i Greenpeace, čiji je cilj, odnosno interes, zaštita i očuvanje okoliša i promicanje mira. Njene aktivnosti temelje se na načelima nenasilnog djelovanja u cilju borbe protiv sustava koji ugrožavaju naš okoliš. Oni ne prihvaćaju donacije vlade i korporacija, već se oslanjuju na priloge pojedinaca i potpore zaklada. Jedna od nedavnih akcija Greenpeace-a je i akcija Neću vreću, kojom se on bori protiv korištenja plastičnih vrećica koje se zbog njihove niske cijene dijele nekontrolirano, a na okolišu ostavljaju nepopravljivu štetu. Povodom te akcije Greenpeace je organizirao peticiju koju je u Hrvatskoj do sada potpisalo preko 60.000 ljudi. Pa ukoliko se i vi želite aktivirati u tom smjeru, oni koji žele mogu potpisati ovu peticiju na poveznici koja će vam se sada prikazati na ekranu. I za kraj razmislite na koji bi način svojim djelovanjem vi mogli nešto promijeniti na lokalnoj ili globalnoj razini. Kada razmislite, istražite neku udrugu, zakladu, građansku inicijativu, društveni pokret i slično. Te rezultate svojeg istraživanja prikažite u nekom digitalnom alatu koji možete pronaći na e-sferi. To bi bilo sve za danas.